A hvala vama isto na suradnji, vidim da ste usklađeni sa uputom, da ste tiho i ne ometate predavanje, to mi pomaže i hvala ti Isuse. A i ovima koji slušaju onda, znate. Ja slušam onda primjedbe i komentare ljudi i primijetio sam da i oni vole kad je tiho u dvorane. Stavite se u njihovu situaciju, tu smo da bi bili što bolji za Isusa i za druge ljude. A vjerujte mi na riječ da ćete onda i vi biti blagoslovljeni u procesu. Ja sam primijetio, a mogli ste zaključiti da dobro vidim, da ljudi koji misle samo na sebe i gledaju samo na sebe ništa ne prime. Jer takvi rasipaju, oni ne skupljaju s Isusom. Isus je nekako sklon misliti na druge. Stoga ako se mislite uskladiti sa Isusom, morat ćete početi misliti na druge, ne samo na sebe. A to je proces. On započinje, recimo, da ste svjesni da se ovo snima i da je uputno biti tiho i molit, volit, da bude jača sfera, da se duh bolje probije. To ne važi samo ovdje, to važi kod vas u crkvi, čak i ako je svećenik ili pastor neupućen, većina, nažalost, jesu, i ako nije na visini zadatka, vi mu možete pomoći ako mu date podršku da bude bolje, da on takav bude bolje. To Krist očekuje od nas kao od svog tijela. Znate. Ali ko što rekoh, većina ljudi misli samo na sebe. Nisu svjesni da je to glavni problem. Zove se sebičnost. I onda naravno nit išta mogu primit. S obzirom da primaju milost od njega koji je sama ljubav. A njihovo se stanje protivi ljubavi. A on neće na silu promijeniti to stanje. I onda odu neblagoslovljen. Ta-na-na-na. Volimo te Isuse. Imamo dvije nove objave na temu. Naša ih je Maja pronašla. Naša vrijedna nebeska pčelica na temu su. Imamo u stvari pet objava na temu do kraja. Dvije o svecima i zazivanju svetaca i štetnom učinku toga kroz koje je provučena uputa na koji način kontaktirati, aktivira svjetlosna bića. I onda imamo tri, a one su u knjižici baš o anđelima i kako s njima surađivati i kako ih aktivirati u našem životu. Volimo te Isus. Imamo tri dana do kraja, to je mrvicu nepredviđeno, očekivao sam 7 dana, ispalo je 6, ali nema veze. Tako da ću ja dati sve o sebe da mi imamo tih 5 objava ova 3 dana. Ne bih htio ispustiti ni jedan učiteljski materijal s obzirom da dolaze od Oca duhova. Hebrejima 12.9. I da on nas želi blagosloviti na taj način. Jer objava je duh od duha za nas koji smo od duha i ona nas snaži. To je kao direktni upliv snage. Ako je od njega njegova riječ, onda je on sam. A ako on sam, onda je to za nas blagoslov, ako primimo riječ na pravi način. Recimo, vi koji ne prihvaćate objave kao objave čiste istine, ne možete biti blagoslovljeni protiv vaše volje. Pa je stoga uputno i ja stalno upućujem da stanete, razmislite. Ja vam ne zamjeram u tome, meni je jasno to stanje svijesti, točnije nesvijesti. I ja nastavim olakšati izlaz iz tog stanja na svjetlo. Ali, poznavajući prirodu stvari, ja vam moram reći ovako nježno i što blaže mogu, sa osmijehom na licu, da vas objave ne mogu blagosloviti dok ih vi odbijate u srcu, a nevjera zatvara srce. A s obzirom da kroz objave teče najveća milost ove posljednje dane, ako je vaše srce zatvoreno za njih, onda vas on kroz njih ne može blagosloviti. Može vas negdje drugdje blagosloviti, u ovoj ili onoj mjeri, ali ne kroz njih. Volimo te Isus. Ako vi možete provjeriti vaše mobilne uređaje, vi koji ste tek došli, da li su isključeni, da nas ne ometaju u predavanju. Hvala te Isus. Dobro. Eto, mene fascinira u Svetom pismu. Znate, neki možda koji su religiozni iz raznih crkava misle da ja ne prihvaćam Sveto pismo, ali eto, to je samo pokazatelj njihovog neznanja. Ja znam njegovu dubinu, širinu, visinu, svrhu
i znam greške koje su se ugmizale zbog elementa čovjek, o čemu je bilo govora na seminaru Zato čista istina broj 1 u Splitu. Ali ja sam fasciniran, ja sam to već rekao, ja sam fasciniran sa sljedećim, a mogli bi i vi biti ako razmislite bolje o tome, da jedna jedina rečenica ili riječ iz Svetog pisma koja sadrži božanskog duha i samog Boga iza nje, jer vi morate znati, to je lako razumljivo u prirodnome, kad Bog izgovori riječ, osim što je On u riječi, jer je od njega, On je i iza riječi. Jeremija 1.12 kaže: ja motrim na svaku svoju riječ da je ispunim. Hoće reći, nisam izgovorio u zrak, isprazno i odoh ja i zaboravim na nju. To možda ljude će, ne, ali on nije poput ljudi. Jeste ovo razumjeli? Stoga kad je on izgovorio riječ, to je spektakularan događaj. Stoga, ja sam fasciniran da jedna riječ iza koje stoji on sa svom čašću svog imena, Psalam 138.2, novi živi prijevod. Ovi prijevodi kažu da uzveliča svoju riječ iznad svog imena, ali meni se sviđa, on stoji sa svom čašću svog imena iza svake riječi koje je izgovorio. To znači, nema šanse da podbaci. Ja sam fasciniran, približavamo se Hebrejima 1.14, ja sam fasciniran time da jedna riječ Božja, ako je posađena na dobro tlo, to smo mi, naše srce, ako je primimo u vjere da bi je primijenile i ustrajemo, može potpuno promijeniti naš život ili okolnosti. Ja vam preporučam da o tome razmišljate. Uglavnom ljudi troše vrijeme na nebitne stvari, razmišljaju o onome što uništava dušu, jer na taj način otvaraju kontakt sa duhovnim svijetom kroz krivo razmišljanje. Volimo te Isuse, iako pismo točno govori o čemu razmišljati u Filipljanima 4.8, onome što je istinito, a riječ Božja je istina, Ivan 17.17. Kad ti misliš o riječi Božoj ili jednoj rečenici iz riječi Božoj ili jednoj riječi iz rečenice u riječi Božoj, ti si u kontaktu s njim, događa se zračenje. Zračenje. Nešto zrači u tebe, živi božanski duh. A kad zaokupljaš misli sa sotonskim riječima, kakvih je puno u svijetu i u glasilima, onda sotonski duh zrači u tebe i ti nisi dobro. Većina nisu dobro. Isuse, volimo te i hvala ti Isuse na čisto istine. Dobro, znači ja sam fasciniran sa stvarnošću da jedno sjeme riječi Bože posađeno na dobro tlo naše volje, koja je spremna podložiti se i promijeniti sve što stoji na putu riječi Bože, može potpuno promijeniti na život. Zamisli to. Zamisli to. A dio toga je da je mi shvatimo kako treba. Dio te pravilne sadnje je da mi riječ primimo u svoj istinitosti. I tu zli uklizne sa krivim tumačenjima koja rađaju lažne doktrine koje čine temelj svih kršćanskih crkva. Istina, primite ovog znanju. Ovo je jedna od najvažnijih stvari što ćete ikad čut u svezi Svetog pisma. Istina nije u slovu pisma, nego u razumijevanju slova. Jer da je, dokazujem, jer da je istina u slovu, bila bi jedna crkva, jer je slovo jedno. Ali s obzirom da je u razumijevanju, koje ovisi o budnosti čovjeka koji čita Sveto pismo ili njegovoj zrelosti, otud se razumijevanje razliku različitih ljudi koji su bili vođe pojedinih duhovnih pokreta i zato toliko vjeroispovijest. Istina nije u slovo, nego u razumijevanju slova. Drugim Korinčanima 3.6, slovo ubija, a duh oživljava.
većina su vjernika mrtve, jer je slovo koje primaju mrtvo, jer su oni koji ga proglašavaju mrtve, daju što imaju, djela 3.6. Što imam, to vam dajem. Volimo te Isusa. Hvala te Isuse. I volimo te. I dalje smo na sadnji sjemena. Ovo je seminar, ovo nije radionica. Da je radionica, nešto bi radile. Ja bi bio majstora Višegrti. Ovo je seminar, seminarium. Latinski, sadnja sjemena, riječi Božje u vaše srce. Zalijevamo je tako što ponavljamo iz dana u dan istu stvar, pa se posađeno sjeme zalijeva. Volimo te Isuse da donese roda, čupamo i korove i ubijamo ružne bube. Volimo te Isuse, slobodno možete ući, samo provjerite mobilni uređaj ako imate, da li je isključen. Hvala te Isuse. Volimo te Isuse. Dakle, evo samo što nisam završio misao, pa stižemo do Hebreja 1.14. Ovo je mala zaobilaznica, ali ne ona koja vodi u stranu, nego vodi u pravom pravcu. Matej 13.19 kaže, objašnjava prvu vrstu tla koje ne donosi rod, iako je sjeme božansko i namjera sijača je bila najbolja. To su oni koji čuju riječ Božju, ali je ne razumiju. Riječ Božja je istina, Ivan 17.17. Jer Bog nikad ne laže, Titu 1.2. Ali dzabe, rekli bi Grci, to što si je ti čuo i što je ona istina, ako je nisi razumio, dođe dijabel, češki za đavla, i otme riječ koja je posađena u srce i ona ne donese rod. Matej 13.19. Jeste ovo razumjeli? Koji je rod riječi Božje? Pa evo, upravo smo spomenuli, ona će ostvariti sve ono što je on naumio za tu riječ. Jer ne bi rekao nešto da to ne misli i da ne stoji za te riječi. Stoga, ako riječ kaže da nas je ozdravio, a mi nismo zdravi kad čujemo riječ, to je zbog spomenutog, jer nismo prava vrsta tla. Ne zato što nam iscijeljenje ne pripada, jer on ne bi rekao da nam pripada. Jeste ovo razumjeli? Uvijek je njegova volja da budemo zdrave, jer kaže pismo Izaja 53 stihovi 4-5 da je on ponio sve naše bolesti, slabosti, nemoći, i to psihičke i fizičke, uzeo na se sve naše bole, muke i patnje, i da smo njegovim ranama mi iscijeljene. Ne moramo se misliti, hoćemo li, ovo je samo primjer da razumijete, ovo se lako razumije. Ne moramo se misliti, hoćemo li, da li je njegova volja, je li naš sretan dan. Pismo kaže, a ono ne laže, da jesmo iscijeljene. Da jesmo iscijeljene, bile. Petar u 1. Petrove, 2. poglavlje, 24. stih kaže, gledajući nazad ono što se Izaja gleda naprijed što će se dogoditi, a Petar gleda nazad ono što se dogodilo. I u Petrovoj poslanici govori za sve nas, a mi smo u doba poslanica, nakon križa, po duhu, za crkvu što smo mi. Mi trebamo živjeti u poslanicama, ne u starom zavjetu, kako žive neupućeni, ili u evanđeljima, kako žive neupućeni. Mi trebamo slijediti Krista iz evanđelja, a ne živjeti u evanđeljima. Jer za vrijeme evanđelja on je govorio židovima pod Mojsijevim zakonom. Volimo te Isuse i hvala te Isuse. Ali smo mi u doba poslanica, nakon križa, po duhu, za crkvu objavljeno što jesmo, što imamo i što možemo. Dakle, riječ Božja, on je ne bi izgovorio da nije mislio to što je rekao. I stoji za riječi koju je izgovorio, i ona neće podbaciti ako smo mi dobro tlo. Pazi što kaže Izaja 55, pripremam vas za Hebreje 1, samo jedna riječ. Ja hoću da vi cijenite tu jednu riječ. Nju objašnjavamo. Ja hoću da vi cijenite, da kleknete u duhu pred njime koji izgovara tu riječ. E onda riječ radi, kao što kaže Kenneth Hagin, kad si oduševljen, onda riječ radi. A ne ko da si nas prvo došao. Kad znaš da ti sve moguće govori, da je prisutan po riječi, pa sad se digneš i počneš skakat, hvala. I onda nećeš narušavati ovaj mir, jer neće biti u tijelu, nego u duhu. Nećeš ljudima ići na živce i gledati i moliti da
Hvala te Isuse, te neko izbaci, nego ćeš ih potaknuti da i oni počnu skakat. Volimo te Isuse. Čitamo Izaju 55, 10, stih 10 i 11 i dalje se približavamo Hebrejima 1.14. Jer kako padaju daždi i snijeg s neba, slika, i ne vraćaju se onamo dok nisu zemlju natopili i oplodile i zazelenile da daju sjeme sijaču i kruh onome koji je gladan, tako je i s mojom riječi. Kako? Koja izlazi iz mojih usta, ne vraća se k meni prazna dok nije izvršila što sam htio i ispunila zašto sam je poslao. I sad zamisli, tebe mimo iđe taj učenak i kriviš svakog i sve, a sam, uvijek smo si sami krivi. Primite k znanju, za svo zlo i nevolju sami smo si krivi, volimo te Isuse. A evo radimo na tome da razumijete što se tiče lažne doktrine o zazivanju svetaca koji nisu sveti i njihovom posredovanju koje je besmisleno. Hvala da vas spasimo od te doktrine. Jer svaka lažna doktrina je parazit sko stablo na stablu života i uništit će stablo poput bršljana koji se obavi oko stabla i uzme mu sokove i ovaj se osuši. To vam čine lažne doktrine. Volimo te Isuse. Dobro. Prvo poglavlje poslanice Hebrejima govori o Isusu i onda o anđelima i razlici između Isusa i anđela. Isus je, znate, ako je vjerovat Hebrejima, 4. stih prvog poglavlja, uzvišeniji od svih anđela. Jer je dobio uzvišenije ili odličnije od ime od njihova. Zašto ja stalno zazivam ime Isusovo i nijedno drugo ime? Pa iz spomenutog razloga, a bilo bi bolje i tebe tako. Jer nema imena poput imena Isusova, ono je iznad svakog imena. Ne samo na ovom svijetu, nego i budućem. Po Efežanima 1.21. Tom imenu se svatko mora pokloniti na nebu, na zemlji, ispod zemlje i svako koljeno će se prignuti i priznati da je Isus Krist gospodar na slavu Boga i Oca po Filipljanima 2 stihovi 9 i 11. Zato ja zazivam ime Isusova. Evo danas sam čuo simpatičan komentar, prijenos komentara, antropozovska pozadina. Oni su isto u obmani, čisto da znate, oni upiru u Krist. Njemu ime nije Krist, to mu je zanimanje. Njemu ime je Isus. Nije ime iznad svakog imena Krist, jer mu to nije ime. Niti mu je to prezime, znate, Isus Krist kao Ivo Marić, nego mu je ime Isus, a zanimanje Krist. Recimo Isus postolar, Isus urar, Isus doktor, Isus spasitelj, poslanik, obećani Mesija, to znači Krist. Je li to onaj što govori 90% o Isusu, a 10% o Kristu? A volimo te Isus. Meni vam neka dođe eksplodirat od radosti. Hvala ti Isuse. I volimo te Isus. Dobro, uglavnom prvo poglavlje Hebreja govori o Isusu i onda o anđelima. Volimo te Isuse. I onda završava sa 14. stihom i kaže, nisu li svi oni anđele služnički duhove? Ja hoću da zabilježite riječ služnički, koji služe. Hvala te Isuse. Poslane. Ja hoću da razumijete da su poslane. I to od svemogućeg Boga. Kome su poslane? Nama. Zašto su nama poslane? O Isuse, na službu. Poslani su na službu nama, koji ćemo baštini spasenje. Zamisli to. Isus sam je rekao Kenneth Hagin, no, to je jedan od najvećih sluga modernog doba za cijelu crkvu ili za sve crkve. Juče ste čuli, ali ja želim to naglasiti. Objašnjavajući mu na koji način dijete Božje,
dijete Božje u Kristu i po njegovom imenu treba koristi služničke duhove, jer su nama dane da ih uposlimo. Nakon što svežeš Sotonu nad svojim financijama, ja cijenim da to radi nad svim područjima gdje Sotona djeluje, dok god smo na zemlji, jel tako? Jer nisu oni poslani da služe nama samo za financije. Što vi mislite? Ja sam nakon dužeg razmišljanja od nerazmišljanja, znači uopće nisam razmišljao, zaključio da to važi za sve, ne samo za financije, ali evo on je izdvojio financije. I on je najprije slomio u ime Isusa, jer ima vlast u imenu Isusa, nad đavlom i đavlema, slomio moć Sotone nad njegovim financijama. I onda je poslao služničke duhove da osiguraju novac. Go, ministering spirits, and secure money to come. Idete. Jer su poslani od svemogućeg da služe njemu, meni, a i tebi. E to je naša današnja tema. Ne sveti Šime, Jure, Pavle koji nije svet, nego doista anđeli, služnički duhove. I kaže Kenneth Hagin, a ja mu nekako vjerujem na riječ, uvijek je radila. Uvijek je radila. Uvijek je radila. Nisu li svi oni, radimo prelaz sa svetaca na anđele, ali još smo i u svecima i u anđelima. Volim, seminar se zove Sveci i anđele. Kad kažemo svece, misli se svece pod navodnicima, misli se na one koji nisu sveti, koje ljudi zazivaju zato što su krivo podučene. Volimo te Isuse. A kad kažemo anđele, mislimo doista na svjetlosna bića. Mislimo doista na njegove ruke, produžene prste. Hvala te Isuse i volimo te Isuse. Nisu li svi oni? Ako su svi one, koliko je anđela ostalo, osim ovih koji su svi one? To znači da nijedan nije osta. To znači svi koliko god ih ima. Inače bi rekao svi osim. Služnički duhovi, poslane na službu onima koji trebaju baštinit spasenje. To smo, znate, mi. Isuse, hvala tebi na čisto istine, na ovom blistavom svjetlu odozgo, na izljevu tvoje očinske ljubavi prema nama, tvoj zemaljskoj djeci. O, hvala ti Isuse, hvala ti Isuse. Ja se molim Isuse da svako srce bude otvoreno kad pokucaš na njega kroz svoju riječ, da te primi u srce voljno, tako što se podlaže tvoj riječ, tako što neće biti samo lijeni slušatelj, nego marljivi vršitelj, jer jedni zavaravaju sami sebe, a drugi su blagoslovljeni u svemu što čine. Po Jakovljevoj prvo poglavlje, stihovi 22-25. Hvala tebi Isuse na riječi čiste istine i volimo te Isuse. Ja se molim da svaka riječ bude izgovorena u duhu božanske ljubavi, da otkriva tvoju ljubav, da srce otvara i usađuje riječ duboko i njeguje riječ dok ne donese spomenuti rod preporoda zbog čega i živimo na zemlji. I hvala te Isuse, točno tako će i biti kod svih koji su voljni. Ja se molim Isuse da sa svakom riječi dođe upliv svjetlosti, da dođe pomazanje na duhovne oči oni koji slušaju, da se oči po otkrovenju 3.18 iz cijele Isuse otvore, da im oči budu zdrave Isuse, a ne da u njima bude tama Isuse i to golema tama. Jer ako oči duše nisu zdrave, to jest ako čovjek ne razumije po Mateju 6.22 i 23 kolika li je tama u čovjeku. I zato te Isuse molim da pojačaš riječ, da riječ bude silna, božanska, moćna, da iscijeljuje oči, da ruši sotonske utvrde. O Isuse, obara ljudsku oholost i mudrovanje i da se cijelo biće pokloni tebi. O Isuse, kako i valja. Po drugim Korinčanima 10 stihovi 4 i 5. I hvala tebi Isuse, točno tako će biti kod svih koji su voljni. Amen.
Dakle, nova objava, to znači da nije u knjižici, to znači da je na novo prevedena. Volimo te Isuse. Blagosloviti Isuse, naše prevoditelje. Nekim svaka riječ koju prevedu bude na trostruki blagoslov. Nek budu osnaženi, prosvjetljeni u obilju milosti, što ih hoće. Amen. Objava 5000. Volimo te Isuse. Nije to ta objava. Evo samo što nismo do prave došli. Objava 6815. Duhovna bića pomažu tek nakon zazivanja Boga. Učima na koji način iskoristiti dostupnu nam pomoć anđelskih bića. Naučili smo juče da nam je ta pomoć određena od strane Oca i time na raspolaganju. A učimo kako ju iskoristiti ili kako da bude učinkovita u našem životu. Jer mi na zemlji, ko što je juče bilo rečeno, jesmo u prijekoj potrebe za pomoći iz duhovnog svijeta. Hvala ti Isuse. I ja hoću da mi razumijemo, a danas ćemo to naučiti, da naša volja određuje kojem utjecaju ćemo se mi podložiti, sila tame ili sila svjetlosti. Sila tame ili sila svjetlosti. Naglašavam, i jedno i drugo su sile. I jedno i drugo ostvare učinak u tvom životu. Duhovna bića pomažu tek nakon zazivanja Boga. U svakoj životnoj situaciji uz vas stoje snage spremne pomoći. Misli se na duhovne snage koje samo čekaju da njima pristupite za pomoć. A ove snage su vam od mene, Otac govori, pridružene za vaš zemaljski put ili za vašu zemaljsku stazu. Njima ste predani na brigu i sad na vama leži da li ćete vi njih iskoristiti, da li će se vaša volja povezati sa ovim snagama, odnosno da li ćete ih vi svjesno pozvati da vam pruže pomoć gdje ste vi preslabi. Ovo ću vam ponoviti. S obzirom da je ovo cijela jedna iznimno važna misao, u svakoj životnoj situaciji, to znači tijekom cijelog našeg zemaljskog puta, pazi, i zemaljski ili u materijalnoj sferi, tjelesnoj, i duhovna. Ne samo zemaljski ili ne samo duhovno, u svakoj situaciji. Uz vas stoje snage spremne pomoći koje samo čekaju da njima pristupite za pomoć. A ove snage su vam od mene pridružene za vaš zemaljski put. Njima ste predani na brigu. Vi znate, neki sigurno, da je moj najdraži psalam, nekako mi karakterno paše, 91. psalam, Volimo te Isuse, i 10. do 12. stih
govori o tome da će onima iz 9. stiha koji su njega odabrali za jedinu uzdanicu, kojima je on Gospod i Bog, prvi i drugi stih, prvi, drugi i deveti su uvjeti, da će on njima poslati anđele i da će se oni brinuti za njih. Ja ću naglasiti danas da prvo ide on, a onda on šalje, a naučit ćemo da aktiviranje tih sila ovisi o tome da li ćemo ih mi pozvati u naš život svjesno da budu aktivni. Hvala ti Isuse i volimo te Isuse. Hvala ti Isuse. A ove snage su vam od mene pridružene za vaš zemaljski put. Jer on kaže, volimo te Isuse, nećete stići nesreća. Psalam 91 stihovi 10-12. Nevolja se neće približiti tvojem šatoru, jer je svojim anđelima zapovjedio za tebe da te čuvaju na svim tvojim stazama. Nosit ćete, govori o stazama zemaljski, na svim stazama, nosit ćete na svojim rukama da se ne spotakne o kamen tvoja noga. I sad ja gledam ljude, oni se stalno spotiču, padaju i svakakve nesreće ih zahvaćaju. Onda to znači da ovo za njih ne radi, ili možda oni nešto nisu uradili. Što vi mislite? Volimo te Isusa. A ove snage su vam od mene pridružene za vaš zemaljski put. Njima ste predani na brigu. I sad na vama leži, danas stavljamo naglasak na nas, na nama nešto leži. Volimo te Isuse. Kaže Kenneth Hagin, ja se slažem, uvijek su dvije strane za svaku akciju, božanska i ljudska. Uvijek su dvije strane za svaku akciju, božanska i ljudska. Uvijek su dvije strane za svaku akciju, a to se može vidjeti u Svetom pismu. Hvala ti Isuse. A ove snage su vam od mene pridružene za vaš zemaljski put. Njima ste predani na brigu. I sad na vama leži da li ćete vi njih iskoristiti. Većina neće. Da li će se vaša volja povezati s ovim snagama? Odnosno, da li ćete ih vi svjesno pozvati? Što znači svjesno pozvati? Recimo, kad ja nekog od vas idem zvat na telefon, ja svjesno uzimam telefon, ulazim u telefonski imenik, nalazim tvoje ime, kucam tvoj broj, čekam da se javiš i znam točno koga očekujem s druge strane. To bi bilo svjesno. Nekad se s novim mobitelima dogodi, ja ga stavim u džep, recimo tu ga stavim, i zbog topline moje stražnjice telefon sam reagira i ja čujem neko mi govori iz džepa, neko se javio, hvala ti Isuse, to je bilo nesvjesno. Ili kužite razliku između svjesno i nesvjesno? Dobro? Volimo te Isuse. I sad na vama leži da li ćete vi njih iskoristiti, da li će se vaša volja povezati s ovim snagama, odnosno da li ćete ih vi svjesno pozvati da vam pruže pomoć gdje ste preslabi. Ovo vrijedi, zanimljivo čut, kako za duhovna područja, tako i za zemaljska. Jer ćete vi stalno trebati pomoć. Sasvim izvjesno. Ovo vrijedi kako za duhovna područja, tako i za zemaljska. Jer ćete vi stalno trebati pomoć. Zašto je to tako, pitaće protestante? Jer je tako njegova volja. Zašto je tako njegova volja? Jer to anđelima koji su ispunjeni njime pruža najveće zadovoljstvo, a on želi da su njegova djeca u najvećem zadovoljstvu, a u najvećem su zadovoljstvu kad služe u ljubavi, to jest kad dijeli ljubav koju su primili od njega, i zato on dozvoljava tu pomoć. Razumijete, to izmiče protestantima, ali mi njima ne zamjeramo, jer oni žele najbolje.
Ali bolje je imati 60-rostruki, 100-struku urod, nego 30-rostruki, jel razumijete? Volimo te Isusa. Ovo vrijedi kako za duhovna područja, tako i za zemaljska, jer ćete vi stalno trebati pomoć. Budući se morate hrvat i borit sve do kraja vašeg života na ovoj zemlji. Ali uvijek, sad objašnjava u odnosu na rečeno, kad to radi, a kad ne radi, ali uvijek mora biti zadovoljen jedan uvjet. E to je ono najvažnije što izmiče našem narodu. Ali uvijek mora biti zadovoljen jedan uvjet. Vi ste mene već morali pronaći. Vi ste morali prepoznat da vrijedi jedino moja volja. I stoga se vi prethodno morate prikloniti ovoj mojoj volji. Vi mene samoga morate naučiti prepoznat i priznat kao vašeg oca od vječnosti. I kao djeca sebe prepustit ocu da on sad za vas skrbi tjelesno i duhovno. Taj uvjet se mora ispuniti. On se proteže kroz sve objave koje govore o spomenutoj suradnji između nas i svjetlosnih bića koja su nam dana kao pomoć na zemaljskoj stazi. Ponavljam, svjetlosna bića, a ne sveci. Ponovit ćemo, s obzirom da je ovaj uvjet bitan. Ali uvijek mora biti zadovoljen jedan uvjet. Vi ste mene morali već pronaći. Vi ste morali prepoznat da vrijedi jedino moja volja. I stoga se vi prethodno morate prikloniti ovoj mojoj volji. Meni stalno sad tu dolazi, pa ću vam ja to izbaciti. To je Jakovljeva 4.7, isti proces. On kaže, podložite se Bogu i onda se vi oduprite đavlu. I đavo će pobjeći od vas. To je božanski red za Kristovu crkvu. Za sve vjernike. A ne zove Šimu i Peru, pa neko oni mole. Nigdje u Svetom pismu Novog Zavjeta, a to znači pismo koje je za nas, jer mi smo u tom dobu, nije rečeno da netko drugi moli za nas protiv đavla, jer je Isus svakome vjerniku ponaosob dao vlast. Jeste to razumjeli? I zato ljudi nisu oslobođeni, potlačeni, jer ne žive sva pravo Krista. Van reda su. To znači u neredu. Hvala te Isuse. Vi se podložite Bogu, Jakovljeva 4.7. Vi se suprotstavite đavlu. Kako? Sa hvala te Isuse mahalicom ovom ljetnom. Ili mu puhni maslačak u facu. O Isuse moj dobri. Sa imenom Isusovim. Vi se podložite Bogu, vi se suprotstavite đavlu i on će pobjeći od vas glavom bez obzira. Tako je riječ, flee. Flee, tumačenje riječi flee, engleske, trčat u užasu. Hvala ti Isus. E pazi, znači vi, jedan mora biti zadovoljen ovaj uvjet. Vi ste me morali već pronaći. Vi ste morali prepoznat da vrijedi jedino moja volja. I stoga se vi prethodno morate prikloniti ovoj mojoj volji. Vi mene samoga, otac govori, morate naučiti prepoznat i priznat kao vašeg oca od vječnosti. I kao djeca sebe prepustiti ocu da on sad za vas skrbi tjelesno i duhovno. Hoće reći, mora se preda život Isusu u kojem si spozna i prizna svog oca i primit ruku pomirenja i donijeti odluku za život i vječnost i nikad ga ne zaboraviti, i onda su ti svi njegovi
služnički duhovi poslani da ti služe na zemaljskoj stazi, da postigneš cilj, a to je posvećenje ili savršenstvo, i tako se vratiš k Otcu u punini milosti. Volimo te Isuse, amen. I sad, ne prije, se vi također uvijek smijete obratiti svim svjetlosnim bićima, ne svecima, koja uvijek vrše jedino moju volju. Vi se stoga možete u svakom trenutku povjeriti njihovoj zaštiti i brizi, i vi ćete uvijek iskusiti njihovu podršku, budući oni onda jedino pomažu moju djecu, kako vi ne isključujete Oca. Koga oni pomažu? Kome su oni služnički duhovi? Onima koji prepadaju Ocu, to jest Isusu, koji ga ne isključuju. Hvala te Isuse. Pazi sad ovo. Zato ovaj seminar. O Isuse moj, evo ja sam danas odlučio samo dio iz katoličkog izvora pročitati, da vidite koji je problem. Kaže, molitve Marije i ostalim svecima, te njihova biblijska opravdanost, povijesna praksa kršćana da mole našu pokojnu braću i sestre u Kristu, svece, za njihov zagovor, napadana je u posljednjim stoljećima. Premda praksa potječe iz najranijih dana kršćanstva, imaju je katolici, istočni pravoslavci i ostali istočni kršćani, pa čak i neki anglikanci, to je crkva, engleska crkva koja se odvojila od katoličke crkve, The Church of England. Imajući u vidu da, zato vam čitam, imajući u vidu da svi navedeni katolici, istočni pravoslavci, istočni kršćani i neki anglikanci čine više od 3/4 kršćana na zemlji, još uvijek je napadaju mnogi od protestantskih pokreta nastalih još u 16. stoljeću. Znači 3/4 kršćanskog svijeta je u sljedećoj opasnosti. Zato čista istina. Od najveće je važnosti, nije od neke manje važnosti ili nije nevažno, od najveće je važnosti da vi sebe povjerite onim snagama koje na vas ne utječu ili na vas ne djeluju u mojoj volje. Hoće reći da sebe ne povjerite utjecaju negativnih sila koje nisu u njegovoj volji. Od najveće je važnosti da vi sebe ne povjerite onim silama, znate, sile tame su te sile koje na vas ne djeluju u mojoj volji, budući se i one mogu privući. Kad? Ako vi tražite pomoć, a mene samog izostavljate. Ovo je iznimno važna postavka. Svaki puta kad se ljudi obraćaju silama, a izostavljaju Otca za nas u Isusu, u kojem je On u svoj punini među nama tjelesno, Emanuel, Kološanima 2:9-1:19, stoga tko vidi Isusa vidi Otca, Ivan 14:9, volimo te Isuse. Znači, zanemare njega ili ga zaobiđu, tad, o tome danas, sebe tim pozivom otvaraju da negativna sila uđe u kuću njihovog života i tamo napravi nered. I zato je takav nered u ljudskim životima. Pa onda ponavljam, to je sveta svrha ovog seminara, volimo te Isuse. Hvala te Isuse, volimo te Isuse. Od najveće je važnosti, svidjet će vam se danas kad vam objasnim nešto, volimo te Isuse. Od najveće je važnosti da vi sebe ne povjerite, da se to ne dogodi onim silama koje na vas ne djeluju u mojoj volji,
budući se i one mogu vama privući ako vi tražite pomoć, a mene samog izostavljate. Ako se vi prepustite silama kojima vas ja nisam dao na čuvanje, ponavljam, svecima, čuli ste veza svece, da većina nisu sveci i najprije niti imaju ista imena u onostranom. Mijenjaju se imena kad dođeš u duhovno kraljevstvo. Hvala ti Isuse. Od najveće važnosti da vi to ne činite. Ako se vi prepusti, one, i one se mogu vama privući ako vi tražite pomoć, a samog, mene samog izostavljate. Ako se vi prepustite snagama kojima vas ja nisam dao na čuvanje. Sjećate se, on je dao uputu anđelima da nas čuvaju i mi njih možemo aktivirati svjesnim zazivanjem. I on nam objašnjava kako, jer je praksa koja se je utvrdila u 3/4 kršćanstva razlog za ovako rasulo u kršćanstvu. Ako niste još primijetili da je kršćanstvo u rasulu, vidite, recimo iz razgovora s ljudima, ja čujem, oni misle da je probuđenje u toku jer vide karizmatsko kršćanstvo. To je samo zato što oni ne vide što se događa u karizmatskom kršćanstvu jer nisu na svijetu. Oni misle ako padnu u duhu i govore u nazovi jezicima, i tu ima puno zlih duhova, da je to probuđenje. Probuđenje je prosvjetljenje i da su oni prosvjetljeni odbacili bi sve crkvene doktrine. Tako da stvarnog probuđenja nema. Jeste ovo razumjeli? To je obmana. Stvarnog probuđenja nema, tama je velika i zato dolazi kraj. To primite k znanju. To što ljudi padaju i što se eventualno neko mrmljanje čuje i tu i tamo, doista neki dar duha, to je i dalje jako, jako, jako nizak stupanj probuđenja, što ja znam sasvim izvjesno iz razgovora sa istima i sa ljudima koji su na tim duhovnim buđenjima. Oni nisu ništa duhovno budni nego su bili prije toga. Jer je znak duhovnog buđenja prosvjetljenje. A oni nisu prosvjetljeni jer da jesu napustili bi te crkve, jer su im sve temeljne doktrine neistinite. Primite k znanju. Volimo te Isuse. Hvala te Isuse. Stoga, ako se vi prepustite snagama kojima vas ja nisam dao na čuvanje, za koje vi međutim vjerujete da one posjeduju moć, budući ste krivo podučeni o duhovnim bićima i njihovoj aktivnosti. Sad ćemo tu samo mrvicu stat. Ima jedan tekst od Svedenborga kojeg vam želim pročitati. Svedenborgu je, dakle, ako mu je vjerovata, ja sam nekako odrastao na Svedenborgu od prvog dana, pa je to već sad prilično dugo, 18 godina. On nije čista istina, ali ima visok stupanj istine. Njemu Isus osobno otvori oči duhovni svijet, prije svega da može objasniti duhovno značenje Svetog pisma za koje crkveni ne znaju da postoji. Ali mu je pri tome otvorio oči duhovni svijet jer je pismo spušteno iz duhovnog svijeta, tako da upozna zakone koji vladaju onime što je napisano u pismo, i zato je to visok stupanj istine o Svetom pismu. Ali je pri tome on ima non stop oči otvorene u duhovni svijet i razgovara je bez prekida 27 godina non stop sa duhovima, anđelima i zlim duhovima, i kako tvrdi sa svim poznatim ljudima u povijesti čovječanstva. Pa je on izvijestio među ostalima i o takozvanim svecima, i on je, hvala te Isuse, izvještavao na sljedeći način. Čitamo iz njegovih duhovnih iskustava u duhovnom svijetu, ima više brojeva, 2133, 134, zatim 443, 2802, to su odlomci iz tih odlomaka. Odlomci iz tih odlomaka. Kaže, danas mi je prišao jedan rimokatolik, znači čovjek je umro, on ima potpuno tijelo, to isto ljudi ne znaju, ima sve oblike tijela i sva osjetila i nastavlja živjeti, većina ni ne znaju da su umrli. Kaže, danas mi je prišao jedan rimokatolik, ovaj umro, a Svedenborg je u tijelo, ali su zajedno u duhovnom svijetu. Kao što to svakog dana čine pripadnici različitih religija koji su nedavno umrli. Taj rimokatolik je razgovarao sa mnom i njegov razgovor je bio onima koji su na zemlji bili proglašeni svecima.
Znači, ovo samo naglašavam sljedeće, jer to je važno da mi razumijem, jer to je velika obmana utemeljena na štetnoj praksi kanonizacije, koja je miješanje u božanski red i prosudbu, zašto ljudi nemaju prava, čega je posljedica? Laž. Čega je posljedica? To da su izvjesna duhovna bića ili ljudi koji su umrli proglašeni svetima, a to nisu. Koje ljudi onda zazivaju jer su neupućeni i onda ovi vrše na njih štetan utjecaj i zato ljudi nisu dobro. Vidi što kaže. Ako se vi prepustite snagama kojima vas ja nisam dao na čuvanje, za koje vi međutim vjerujete, oni vjeruju da one posjeduju moć, budući ste krivo podučeni o duhovnim bićima i njihovoj aktivnosti. Jer oni su podučeni, katolici, da ti sveci stoje i da se brinu za njih, a većina se mora, ne mogu ni za sebe pobrinuti jer nisu na nebo, nego su u velikom problemu. Hvala ti, Isuse. Dakle, taj rimokatolik je razgovarao sa mnom i njegov razgovor je bio onima koji su na zemlji bili proglašeni svecima. Bilo mu rečeno da osim Gospoda Isusa Krista na cijelom nebu nema ni jednog svetog. To potvrđuje Otkrovenje 15.4 koje kaže ti si jedini svet. Iz čega sam ja zaključio da on jedini svet. I da je na račun svetosti Gospoda Isusa Krista, koji je sama svetost, da se anđele nazivaju svetima, u smislu da prima od njega tu svetost, svaki zasebno, koliko je sazrio i koliko je može primjeti, razumijete? Jer oni kad ga proglase svete, oni misle da je on skroz svet. O, Isuse, spasiti njih od te zablude. Prvo i prvo, oni su različito svete, različito primaju svetosti od jedinog svetog, s obzirom na to koliko se pročistili, koji mi. Znate da se vjernici nazivaju svetima. Tako počinje svaka Pavlova poslanica skoro. Je li tako ili nije tako? To ne znači da su sveti, sveti, ko što znaš sam, volimo te Isusa, jer nisi svet, je li tako? Možda imaš tu i tamo, relativno malo, svetosti u tragovima. Pa je li tako ili nije tako? Mislim, ne treba ti više škola za to. To što ljudi to ne razumiju, to utjeca zlih duhova koji su sami prizvali, oni ih vežu. I onda njihovo razmišljanje pomućeno o čemu slijedi. Jer to je odlika pomućenog razuma, ne vidjeti ovo. To vam nije kao nešto ok, to znači da vam je pomućen razum koji njima. To je utjeca zlih sila. Zovu se upravljači mraka na ovom svijetu po Efežanima 6.12. To znači da si svezan. Volimo te Isuse. Dakle, da je na račun svetosti Gospoda Isusa Krista, koji je sama svetost, da se, ovo je knjižica broj 2, znate, glavni učiteljski materijal za naš seminar o kanonizaciji i zazivanju svetaca i njihovom posjedovanju. Dostupna je na Hvala ti lipa, osmijeh i pusicu. Da je na račun svetosti Gospoda Isusa Krista, koji je sama svetost, da se anđeli nazivaju svetima, a iz tog razloga se on također naziva Sveti Duh. Kako znamo da se on naziva? Pa kaže, Gospod je Duh. Drugim Korinčanima 3.17. Očito sveti. Recimo, nije on ne sveti duh, ako je on jedini sveti, ako je duh, kad ja to spojim, onda je on sveti duh, jel' tako? Drugim Korinčanima 3.17 kaže, Gospod je duh, a gdje je duh gospodnji, tu je što? Sloboda. Dobro, iz tog razloga se on također naziva sveti duh. Anđeli priznaju da u njima nema ničeg svetog, već sve prljavo. Kaže Job 15.15 i anđeli najviših nebesa su nečisti u njegovim očima. Što to znači? Oni priznaju da su sami od sebe nečisti i da je sve sveto u njima od njega, srazmjerno tome koliko su se pročistile. A pročišćavanje počelo na zemlji, a završava u vječnosti. Stoga nisu svi koji su umrli kao sluge Božje jednako pročišćene. Stoga ih se ne može proglasiti svetima kao da su jednako sveti. Jeste razumjeli? Nego svi imaju tragove svetoste srazmjerno tome koliko su se pročistili, koji mi na zemlji. Morat ću stvarno skrivenu kameru staviti tu i onda vam pušta da vidite lica. Hvala te Isuse i volimo te Isuse. Dobro? Anđeli priznaju da u njima nema ničeg svetog, već sve prljavo i da je sva svetost jedino gospodnja. Jer znano iz Davidovih psalmi da anđeli nisu sveti. Onda su neki od njih koji su bili kanonizirani na zemlji, evo ga,
jednoglasno rekli, iako određenim izmiješanim i kao buntovnim tonom, kao nisu baš bile čiste u izraz. Znate ono kad ide neko nešto reći pa kužiš da ne govori istinu. Da je njihova svetost bila jedino Gospodnja. Hoće reći, rekli su na silu, znaju da moraju reći, a nisu mislili tako, znate. Hvala ti. Na, ono kad neko kaže, drago mi je da te vidim. Što vole ove moje slikovite, jel tako? A, volimo te, Isuse. Da je njihova svetost bila, znači malo su to, malo ih je žuljalo dok su govorili, kao ti koji su bili kanonizirani. Da je bila jedino Gospodnja, da su oni sami prljavi bez ugleda. To su ovi koje kao vi nazivaju svetima, oni jadni prljavi bez ugleda. Što više od onih koji su bili obožavani kao sveci, misli se od strane ljudi na zemlji, a on izvještava iz duhovnoga, iz toga kao bogove, jer to je praksa u crkve, oni štuju, časte i obožavaju, provjereno, su mi, iako govore da nije, ali u praksi da. Iz toga kao bogovi su mi bile predstavljene samo tri vrste ljudi ili kvalitete tih duhova. I dalje smo među kanoniziranima, tri vrste, Swedenborg izvještava, za one koje ljudi obožavaju na zemlji, jer su krivo upućeni, kojima upućuju molitve, klanjanje, čašćenje, ljubav i obožavanje. Jel razumijete? Dobro? Naime, to su bili oni koji su imali averziju prema tom obožavanju, koji su bili među anđelima i koje su anđeli štitili. Znači ima i takvih i hvala ti Isuse da ima. Onda su tu bili oni koji nisu htjeli biti među bogovima, niti obožavani kao bogovi, ali u kojima ipak još bilo nešto taloga, iako su oni to usmjeno njekali. Hoće reći bilo oholosti, a iz oholosti su željeli biti uzvišeni kroz to obožavanje, klanjanje i čašćenje. Jeste razumjeli? Koji na zemlji? Sve možemo vidjeti tu. Jel' tako? Tako je. Kad odložiš tijelo, recimo kad uđeš tu i odložiš kaput, ti si onaj koji je bio u kaputu dok ga nisi odložio. Tako je to. Odložiš kaput, isti si. Volimo te, Isuse. Treća vrsta su bili bogohulnici koji su prihvaćali takvo obožavanje. Godilo im je. I koji su htjeli biti priznati kao sveci, i oni su jadne, zavedene i glupe. Oni koji se nazivaju svecima, koje ljudi na zemlji štuju i obožavaju, bilo drevni, bilo moderni sveci, ne mogu nikome ni najmanje pomoći u drugom životu. Zato smo ovo čitali. Jer rečenica je, za koje vi međutim vjerujete da oni posjeduju moć koju nemaju, budući ste krivo podučeni o duhovnim bićima i njihovoj aktivnosti. Oni su jadni, zavedeni i glupi. Dakle, oni koji se nazivaju svecima, koje ljudi na zemlji štuju i obožavaju, bilo drevni, bilo moderni, ne mogu nikome ni najmanje pomoći u drugom životu, a bilo mi je dozvoljeno učestalo, znači, ne u izoliranim slučajevima, govorit s nekima od onih koji se smatraju svetima i koje ljudi obožavaju kao svece. Ali ovo mogu tvrdit, i to na osnovu njihovih vlastitih izjava i na osnovu mog stvarnog iskustva, da su oni sve samo ne svece. I da ne mogu najmanje pomoći čak ni sebe. To sam vam htio pročitati. Hvala te Isuse i volimo te Isuse. A kamo li nekome drugome? I to niti molitvom, niti posredništvom. Jer u drugom životu molitve za nekog drugog, čak ni posredne molitve za sebe nisu uslišene. U stvari nitko nema nikakve koristi od toga što misli da netko može biti ljubljen zbog nekog drugog. Znaš ono kao, mi bi to rekli dok smo igrali biljar, od odbitka. Ili zbog svetaca. Prije se suprotno tome događa. To mogu tvrditi. Oni nikome ne pomažu, čak ni sebe, što su mi rekli gromkim glasom, prilazeći mi da bi mi to rekli. No ljudi ne poznaju prirodu stvari.
Recimo, to niste do sad čuli na seminaru, ljudi s ove strane, a u to spadaju i protestanti i katolici, misle kad čovjek umre koji je pobožan, da je on na istoj razini, da su oni odmah s Kristom. To je neistina. Postoje stupnjeve zrelosti, a sa Kristom u slavi su samo savršeni. Drugima se Krist ponekad pokazuje, prilagođen njihovom stupnju, obično ko raspeti, ali to nije Krist u slavi. Jeste razumjeli ovo? Tako da ovi koji su navodno sveti su različito sveti prema svetosti koju prima od njega, puni su svojih problema. Volimo te Isuse. Hvala te Isuse i volimo te Isuse. Hvala te Isuse i volimo. Aj kad ste već tu, ovo mi se čini bitno jer ovo znam da ljudima izmiče Isuse, moj dobri hvala ti, još ćemo pročitati jednog Svedenborga. Volimo te Isuse. Dobro, znači skratit ću. Kaže, čovjek ima u sebi nasljedno zlo, ja dodajem, to je zbog pada, jer je naša priroda oštećena zbog spomenutog pada u prapočecima, kad se čista ljubav iz koje smo potekle, hvala ti Isuse, koja je bila naša priroda, zbog oholosti promijenila u Bogu protivnu ili satonsku prirodu, i takve duše, pali anđeli, žive na zemlji u svrhu povratka i u sebi su iskvareni, i nakon smrti oni zadržavaju dio te pale prirode, jer jedva da itko potpuno savrše nakon što napusti zemaljski život. Je li vi to razumijete? S time na pameti, volimo te Isuse, hvala te Isuse, skratio sam jedan dio Svedenborga, istinska ista knjižica, kršćanska religija 822-825. Pazi, kako je čovjek ovakve prirode po nasljednosti? To znači i ti i ja, to ti je u krvi, kao palom biđu. Oholost i sebičnost. Stoga su u duhovnom svijetu, kad takvi sveci umru ili bilo tko drugi, zašto? Zato što je to spoticalo. Kad ljudi meni dolaze i uzvisuju me, to je meni spoticalo. Ja ako to prihvatim, ode ja. Zato ih ja ne šljivim. Jel razumijete? Ja uopće ne slušam. Hvala ti Isuse. A ja sam primijetio kod ovih koji me, jer ja znam ljudsku prirodu, kod ovih koji me hvale, oni me hvale jer imaju interes. A isti koji su me hvalili, veličali, uzvisivali moju službu, ako im ne ideš ne zlaku, više to ne važi. Odmah te napadnu. Prema tome su bili lažljivi dok su me hvalili. Ali nemojte im to reći. Kako je čovjek ovakve prirode po nasljednosti, stoga su u duhovnom svijetu svi oni koji su papinskim bulama bili proglašeni svecima, sklonjeni od pogleda ostalih i sakriveni. Zašto? Pa kad ih ovi uzvisu, hvale, mole im se časte, to će ih srozati. Jer imaju u sebi zloće i nečistoće koje se ne mogu oduprijeti. Razumijete to? Da ih se zaštiti, onda ne dolaze do njih te molitve. Hvala te Isuse i volimo te Isuse. I lišeni su svake komunikacije sa njihovim obožavateljima, kako se u njima ne bi podsticao ili kultivirao ovaj korijen najgoreg zla. A koji je to? Da želiš biti uzvišen i da te svi obožavaju, jer je to bio razlog za pad i to je glavna karakteristika palog bića. Volimo te Isuse. Te da ne bi zaronili u mahnite obmane kojima su opsjednuti demone. Ovo ludilo zahvaća one koji su za života u svijetu htjeli da ih se nakon smrti proglasi svecima, tako da bi mogli bez zazivane. Svedenborg navodi dvoje od poznatih, koji su takvi, a to je Ante Padovanski i Franjo Ksaverski. Njih stalno naglašava. Mnogi iz rimokatoličkog religijskog uvjeravanja, posebice redovnici, kad uđu u duhovni svijet, traže svece. Zašto? Pa tražili su ih i na zemlji. To je samo ko da si iz jednog područja života došao u drugo, ali si ti došao koji si isti u ovom i onom području. I ako si tu tražio sveca ili Mariju, tamo ćeš ih tražiti. Nisi ti promijenio zato što si umro, samo si odložio tijelo. Nisi ti tijelo, razumiješ? Ti si ono u tijelo. Volimo te Isuse. Mnogi iz rimokatoličkog religijskog uvjeravanja, posebice redovnici, kad uđu u duhovni svijet, traže sveca. Posebice onog sveca čijem redu pripadaju, ali ih ne pronalaze čime su zapanjeni.
Ali nakon toga nauče kako se sveci nalaze ili u raju, hvala ti Isuse da ih ima koji su u raju, ili u zemlji ispod, takozvanoj nižoj zemlji. Ali bez obzira gdje se nalazile, sveci u pravilu, znači da ima izuzetaka, ne znaju ništa o tome da ih ljudi na zemlji zazivaju i obožavaju. No oni među njima koji to znaju i koji hoće da ih ljudi zazivaju, zapadaju u ludilo i pričaju gluposti. I da stvar bude bolja, o tome smo neki dan govorili, volimo te Isuse, kad smo objavu volimo te Isuse 4.2.8 obrađivali, hvala te Isuse, ti si kralj Isuse, objavu 4.3.2.8, jer onda volimo te Isuse, on će doći. Pazi, oni zbog zamolbe dolaze i ovi mu postaju podložni i potpadnu pod njegov utjecaj, jer koji su zazvani se hoće pojaviti, i oni smjesta traže približit se zazivaču i pokušavaju mu nametnuti njihove misli koje može biti, neće biti podudarne istine. Znači ti zazivaš duha koji recimo želi biti obožavan, zbog toga je u oholosti i mahnit je i u bunilu, i on te to mahnito i bunilo razmišljanje prebacuje, i zato su ljudi mahniti i u bunilu i ne vide jednostavnu istinu u vezi Isusa. Jer razumijete? Čisto da znate, to vam je važna ideja, volimo te Isuse. Znači, no oni među njima koji to znaju i koji hoće da ih ljudi zazivaju, zapadaju u ludilo i pričaju gluposti. Obožavanje svetaca se na nebu smatra nečim tako odvratnim da i sam pomen na to u anđela pobuđuje jezo. Jer u onoj mjeri u kojoj se obožavanje ukazuje nekom čovjeku, u istoj mjeri je ono zakinuto Gospodu. Logično, je li tako? I u tom slučaju on, Gospod, ne može biti jedini predmet obožavanja. Ako dakle Gospod nije jedini predmet obožavanja, znate, prva zapovijest, poznaj Gospoda Boga svoga i daj mu dušu, srce, um i tijelo, volimo te Isusa, Matej 22:36-40 i Marko 12:28-31, amen, volimo te Isusa. On ne može biti jedini predmet obožavanja. Ako dakle Gospod nije jedini predmet obožavanja, obožavanje je podijeljeno. Pa to se vidi. To što oni govore ne, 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 to je opet dokaz bunila, jer govore ne, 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 dok čine da, da, da. Hvala te Isuse i volimo te Isuse. Ako dakle Gospod nije jedini predmet obožavanja, obožavanje je podijeljeno, a to uništava vezu s njime, te životno blaženstvo koje pritječe iz tog općenja, i zato ljudi nisu blaženi, jer kad si ti s Isusom sjedinjen, ti si dobro. Ti nisi kao da imaš non stop proljev, trkalicu. Tako ljudi meni duhovno izgledaju, kao da imaju proljev cijelo vrijeme. Ali to tako nije u sjedinjenju s Isusom. Njima je non stop neki probavni problem, misli se na duhovno. Pa li tako ili nije tako? To je zbog krivog kontakta. Da bi mogao naučiti u svrhu obznanjivanja istog karakter rimokatoličkih svetaca iz donjeg predjela zemlje, to je takozvana niža zemlja. To je predvorje, tu su ovi koji nisu ni u paklu, a nisu ni u raju, nego su u sumraku. Efežanima 4.9, Isus je išao, 4.7-9, išao je podignut, dao darove ljudima, najprije podigao ove koji, išao dolje, išao gore, podigao ove koji su bili u nižim krajevima zemlje. Je bilo dovedeno iz tih nižih krajeva nekih stotinjak onih koji su znali kako su bili proglašeni svecima. Oni su prišli s moje stražnje strane, a samo nekolicina naprijed. I s jednim od njih sam razgovarao, koji je, kako mi rekoše, bio Ksaver. On ga stalno spominje, Franju Ksaverskog. Dok je razgovarao sa mnom, ponašao se kao budala. Međutim, ipak sam od njega uspio doznat kako na njegovom vlastitom mjestu, gdje je bio zatvoren sa ostalima, on ni u kojem slučaju nije budala, već takav postaje onda kad o sebi razmišlja kao o svecu.
i kad želi da ga ljudi zazivaju. Jer onda oholost zamrači svijest. Nakon toga sam čuo slično mrmljanje od onih koji su bili iza mojih leđa. Drugačije stvari stoje sa takozvanim svecima koji su na nebu. Oni ne znaju ništa o tome što je učinjeno na zemlji. I nije im dozvoljeno razgovara sa nikim iz rimokatoličkog religijskog uvjeravanja tko se drži tog praznovjerja. Kako ni jedna ideja o tome ne bi ušla u njihov um, a ja dodajem i zatrovala ga. Pošto je ovakvo stanje svetaca, svatko može vidjeti koliko je njihovo zazivanje čista besmislica. Što više, mogu dokazati kako oni ta zazivanja ne čuju više do što ih čuju njihove slike koje su postavljene pored ceste, također ne više od zidova crkve ili ptica koje sva gnjezda grade na crkvenim tornjevima. Sve to je bilo rečeno, sad ćemo ponoviti glavnu rečenicu, volimo te Isuse, kaže, od najveće je važnosti da vi sebe ne povjerite onim snagama koje na vas ne utječu u mojoj volji, snagama kojima vas ja nisam dao na čuvanje, za koje vi, sad govori katolicima, pravoslavcima, tko god je u ovoj praksi, za koje vi međutim vjerujete da one posjeduju moć, budući ste krivo podučene o duhovnim bićima i njihovoj aktivnosti. Čim ste vi sa mnom uspostavili intimnu vezu, znači s Isusom u kojem je Otac u svoj punine. Kad kaže sa mnom, to znači vidiš Isusa u Isusu Oca u svoj punine i onda sva ljubav Isusu nakon što si u Isusu priznao Oca. I samo to je kršćanstvo. Ste razumjeli? Sve drugo je izopačeno ili lažno kršćanstvo. Hvala te Isuse. I volimo te Isus. Čim ste vi sa mnom uspostavili intimnu vezu, uistinu vas u moje ime, kaže Isus. Mislim, njegovo ime je, znate, Isus. Podržavaju bezbrojni pomagači, koji su kroz ovu vezu, koju intimnu sa Isusom, u kojem je Otac u svoj punene presuta među nama, Emanuel. Pa ako je među nama, onda nije u Americi. Nekad kršćani, ovi, obmanuti, meni izgledaju kao dijete koje piše svom ocu koji putuje pismo u Ameriku, a otac je u dnevnom boravku. Tako oni meni izgledaju, čisto da znaju. Znači, prilično nenormalne. Volimo te Isuse. I bolje da im to neko kaže ovako otvorno, jer oni misle da je u redu. I onda se ne propitkuju zašto im nije dobro. Hvala te Isuse. Volimo te Isuse. Čim ste vi sa mnom uspostavili intimnu vezu, uistinu vas u moje ime podržavaju bezbrojni pomagače, koji su kroz ovu vezu sad također ovlašteni da vam pomognu. I sad se vratimo na početak, ako im se mi svjesno preporučimo. Nije sad ovo druga objava, ista objava. Pazi, prvi korak mora dakle voditi k mene. A ljudima prvi korak ne vodi k njemu, jeste to primijetili? Što više ne vodi ni drugi, ni treći, ni četvrti, provjereno. Prvi korak, dakle, mora voditi k mene. Jer vas tek onda ja dajem u njihovu zaštitu. Psalam 91, stihovi 9 do 12, točno to govori. Najprije, da ti govoriš, da ti si moje utočište, Gospode, koji je to Gospod? Pa Isus. Svevišnjega si uzeo sebi za utočište, e onda će on svojim anđelima naložiti. Onda se nesreća neće približiti. Onda će te čuvati na tvojim putima da ti se noga ne spotakne u kamen. Se razumije? To važi za tebe. Ali to što ne radi tebe, to je zato što nisi ispunio uvjet. Prvi korak mora dakle voditi k mene, jer vas tek onda ja dajem u njihovu zaštitu.
Ali tko vjeruje da će obrnuto postići svoj cilj? Kako? Pa zanemariti Isusa, Oca u Isusu, i ići prvo kod nekog drugog. Tko u zemaljskim nevoljama, sjećate se cijelog popisa zaštitnika, tko u zemaljskim nevoljama u neznanju moli pomoć od bića svetaca, hvala ti Isus, čiju duhovnu zrelost on nije u stanju prosuditi, i nije, on se može izložiti opasnosti da primi snagu ili silu od suprotnih snaga. Primite k znanju da se sile tame zovu sile tame jer imaju silu. I kad se ti otvoriš na ovaj način za sile tame, ta sila utječe na tebe i učinak te sile je da nisi dobro. Među ostalim su to psihičke i fizičke bolesti. Sve to uzrok zlih sila. Čisto da znate. Ajmo iz početka. Je li vi mene pratite što ja vama govorim? Prvi korak mora dakle voditi k mene. Kome? Isusu. Isus. Isus. Hvala ti Isus. Prvi korak mora dakle voditi k mene. Jer vas tek onda ja dajem u njihovu zaštitu. Ali tko vjeruje da će obrnuto postići svoj cilj? Tko u zemaljskim nevoljama u neznanju moli pomoć od bića čiju duhovnu zrelost, ovo sam vam pročita da razumijete da vi ne znate njihovu zrelost. I da nitko od ljudi koji umru nije na istom stupnju zrelosti, čak i ako ulazi u kategoriju svetosti ili nešto svetosti od Isusa. Nešto je relativno njegovom stupnju zrelosti. A ovo pored nešto je nečisto. Jeste razumjeli? On ima nešto, a ostalo je nečisto. Hvala ti Isuse. Ali kad on odredi bića, onda su sigurno prikladna za pomoć i ništa nečisto neće doći. Jeste razumjeli razliku? Volimo te Isuse. Aj, bit će nešto od vas ako ustrajete. Hvala ti Isuse. Samo budite uporni. Bez obzira na bol, neugodu, što vas saliječe, uporni, to će vas, oće vas očistiti. Hvala ti Isuse. Kažu nekad, je li on tebi ispra mozak? Ja se mislim, hvala ti Isuse, misija uspješno sprovedena. Jer vama mozak mora biti ispran od sve neistine. I onda tamo istina usađena. Tako počinje promjena. Da pravilno misliš. Hvala ti Isuse. Dobro, prvi korak mora dakle vodit k mene, jer vas tek onda ja dajem u njihovu zaštitu. Ali tko vjeruje da će obrnuto postići svoj cilj, tko u zemaljskim nevoljama u neznanju moli pomoć od bića čiju duhovnu zrelost on nije u stanju prosuditi, on se može izložiti opasnosti da primi snagu od suprotnih snaga, to su zle sile, ili da ostane bez pomoći. Budući se, ovo je jako bitno, nijedno svjetlosno biće ne uključuje bez ili protiv moje volje. A moja volja ne može nikad biti pomoć koja čovjeka još učvršćuje u njegovom pogrešnom stavu. Stoga, sva pomoć, odgovor onima koji zazivaju kriva bića protiv reda, je pomoć od sila tame da ih učvrsti u krivom vjerovanju i da ih pogora na putu koji vodi u propast. Jer to što su oni nešto malo primili, to je mamac da ostanu u krivom vjerovanju koje će im dušu odvesti u propast. Čisto da znate. I vam se sviđa ovo objašnjenje. Mada je samo ovo objašnjenje, bili bi blagoslovni dok Isus ne dođe. To je odgovor na pitanje, da li on mi je pomogao, u čemu, da ideš što prije u propast, jer obožavaš Mariju i svece.
Ste razumjeli? Kad nešto eksplodira, nije sama eksplozija blagoslov, nego ako je ta eksplozija za nešto što je korisno, a može eksplozija biti nešto što je uništavajuće. A ljudi ko da u duhovnom izveo, ko da samo da eksplodira je sve dobro. Jeste primijetili to? Samo nešto da zasvijetli, evo odmah to je to. Ponovit ću, s obzirom da je iznimno važno za nesvijest ljudi. Recimo Matej 24:24 kaže da će u posljednje ljude izaći u svijet mnogi lažni Kristi, da vidite princip proca, će čini mnoga znamenja i čudesa i zavesti odabrane. Koliko će znamenja činiti? Mnoga. Ako su lažni, hoće činiti sa Božjom snagom ili sa vražijom snagom. Naglasak na snaga. Prema tome znaci čudesa nisu mjerilo da Isus iza toga. Nego di ideš ti, prijatelju, nakon toga? Je li svo obožavanje ide Isusu? Je li ti živiš u ljubavi ili ne? Po tome se prepoznaje sila. Dobro, volimo te Isuse. Hvala ti se što si ti probudio moje slušateljstva. Vjerojatno ne ovima preko YouTube-a neće biti lako kad ovo dođe do njih. Ali tko vjeruje da će obrnuto postići svoj cilj, tko u zemaljskim nevoljama u neznanju, jer recimo ako dijete u neznanju uhvati zmiju otrovnicu, a misli da je šmrk, crijevo, guma za polijevanje krastavaca, ja mislim da to neće raditi ni najmanju razliku kod zmije koja će ga ugristi. Što vi mislite? Ja mislim da će ga ugristi. Dakle, u neznanju. Vi znate da moj narod umire zbog neznanja. Što mislite, od čega umire? Pa od neistine. Hošea 4:6. Dakle, nema veze li ti znaš ili ne znaš, ako je zmija otrovnica, ti je uhvatiš i misliš da recimo guma za špricanje vrta, ugrišće te. Tko u zemaljskim nevoljama u neznanju moli pomoć od bića, čiju duhovnu zrelost on nije u stanju prosuditi, on se može izložiti opasnosti da primi snagu od suprotnih snaga ili da ostane bez pomoći, budući se nijedno svjetlosno biće, zašto? Pa zato je svjetlosno, jer je jedno s njime koje je svjetlo i prima od njega snaga i u njegovoj volji. Neće on tebi pomoći mimo njegove volje, jer onda nije svjetlosno biće. Nijedno svjetlosno biće se neće ukazati da pogura tvoje krivo vjerovanje. Ali dotaknut ćemo se Marijinih ukazanja u pravo vrijeme. Nijedno se biće svjetlosno neće ukazati ako time potiče ljude u krivo vjerovanje. To bi vam trebalo biti dovoljno kao odgovor na pitanje što misliš o Međugorju. Hvala ti Isuse i volimo te Isuse. Tko ima uši će čuti. Ono se može izložiti opasnosti da primi snagu od suprotnih snaga ili da ostane bez pomoći, budući se nijedno svjetlosno biće ne uključuje bez ili protiv moje volje, a moja volja ne može nikad biti pomoć koja čovjeka još učvršćuje u njegovom pogrešnom stavu. Najstravičniji prikaz ovog sam doživio prilikom jedne kućne posjete starijoj ženi koja umirala od raka, jer su me pozvali da molim za nju i ja sam prestao doći u posjetu i kao uvijek ja ispitam one koji hoće da se mole za, da se molim za njih, da vidim u kojem su stanju odmaka od Isusa i riječi Božje, jer je to razlog za njihove probleme, a ja dolazim u ime Isusovo i po riječi Božje. Prema tome moramo vidjeti jesmo li ili nismo usklađeni. I ja sam nju pitao i vidio sam da ona nije upućena kao tradicionalni vjernik, da ne poznaje riječ. I ja sam joj ukratko objasnio žrtvu na križu i u čije ime ja dolazim i tko će iscijeliti, ako iscijeli, kome moramo zahvaliti. Ona rekla, ne, ja ne mogu jer sam se zavjetovala svetom Ante, jer sam tad i tad u životu ja rekla, ako se to i to dogodi, da ću ja dati svoj zavjet njemu i da ću ja samo njega hvaliti, slaviti, to se dogodilo i ja sad ne mogu priznati Isusa i zahvaliti Isusa i umrla je. Jeste ovo razumjeli? To je najstravičniji prikaz ovog što sam ja vidio. Osoba katoličke pozadine, bivše pozadine, koja je bila tad sa mnom, je bila zaprepaštena i rekla mi je kad smo izašli u auto, ja sam mislila da ti pretjeruješ.
Ona je bila zaprepaštena. Ja ovime ne želim reći da je ta žena bila zlonamjerna. Ona je zavedena. Ali kad te zavodi zavodnik, stara zmija, đavo, vi mislite da će te zavesti. Pa tamo gdje on, hvala ti Isusa. Moja volja ne može nikad biti pomoć, jer ona je primila pomoć. Ali pomoć nije bila od njega, nego od đavla, da je utvrdi u krivom stavu. Jeste ovo razumjeli? Stoga ne pomoć, nego u što gleda pomoć. A moja volja ne može nikad biti pomoć koja čovjeka još učvršćuje u njegovom pogrešnom stavu. A odaslane su mnogi molitveni pozive. Zazivana su bića koja nemaju ni nalog, ni službu, ni zadatak, ni pravo, ni sposobnost donijeti pomoć koja služi čovjeku. Ali kroz takve pozive, primite k znanju, kroz takve pozive se oslobađa pristup negativnim snagama, ali kroz takve pozive se oslobađa pristup, ali kroz ta... Zašto? Jer mu otvaraš srce. Dođe. Koji je zazvan će doći. Ali kroz takve pozive se oslobađa pristup negativnim snagama koje su zainteresirane za to što? Da misle na mene još više istisnu iz ljudskog srca. I to je dokaz obmanutosti, zavedenosti, slijepila naroda koji je pod utjecajem ovih sila. Jer je Isus istisnut iz njihovog srca i na putu su propasti. I zato čista istina. Ali kroz takve pozive se oslobađa pristup negativnim snagama koje su zainteresirane za to da misle na mene još više istisnu iz ljudskih srca. I koje sile iz tog razloga također pružaju pomoć. Aha. Pružaju pomoć. Zašto? Pa da propadneš. Kad ćeš propast? Kad te to odvoji od Krista. Jesi li odvojen od Krista? Vidiš po tome da li ga priznaješ, slijediš, zazivaš i ljubiš svim srcem, dušom, umom i silama tijela svog. Sve drugo je utjecaj tih sila, koji je, nažalost, ogroman u našem narodu. Primite tog znanja. Zato čista istina. Zašto bi se Gospod Novoselj trebalo na novo objaviti? Pa imamo Sveto pismo. Zato što je Sveto pismo krivo tumačeno. Prijatelju, pa ti ništa ne razumiješ što piše, jer istina nije u slovu, nego u razumijevanju slova, pa ti Otac pomaže. Nije li to jednostavno veličanstveno? Hvala ti Isuse, volimo te Isusa. Amen. Ali kroz takve pozive se oslobađa pristup negativnim snagama koje su zainteresirane za to da misle na mene još više istisno iz ljudskih srca. I koje sile iz tog razloga također pružaju pomoć. Pomoć koja međutim ne služi za spasenje vaših duša. Stoga ne pomoć, nego čemu služi? Da uzveliča Isusa, da te približi Isusa, ili da ga umanji i udalje. Jer znate, marijansko kršćanstvo umanjuje Isusa, on je tamo mali, jeste primijetili? Dok je Marija velika. Ili sam to samo ja primijetio? I ja bi se zabrinuo ako to niste primijetili. Hvala ti Isuse, to je dostupno osjetilima. Dakle, ne pomoć, nego čemu služi pomoć? Jer svjetlosna bića, Kristove sluge, anđeli, vojske koje su oko njega i dolaze s njime,
sve čine u skladu s njegovom voljom, na svjetlu riječe, sve čine da njega uzvise, da njega približe, da tebe približe njemu, da postigneš cilj. Volimo te, Isuse. Po tome ja znam pod kojim sam ja utjecajem. Moraš i sebe nekad preispitati, jer vidiš gdje vodiš ljude, u što upireš, koga veličaš. Hvala ti, Isuse, i volimo te, Isuse. Jeste ovo razumijem? Ne pomoć, nego čemu služi pomoć. Volimo te, Isuse. Niste ovo očekivali, a? Hvala, jesmo ih, a? Volimo te, Isuse. Ovu će zapamtiti. Hvala ti, Isuse. Ovo je objava 6815, iz čega možemo zaključiti, bez nekog velikog poznavanja astronomije, kvantne fizike, matematike, da ih je prije nije bilo objavljeno 6000. Zamisli da ja vama držim 6814 ovakvih predavanja. A? Što bi napredovali. Ali kroz takve pozive se oslobađa pristup negativnim snagama koje su zainteresirane za to da misli na mene još više istisnu iz ljudskih srca i koje iz tog razloga također pružaju pomoć. Pomoć koja međutim ne služi za spasenje vaših duša. Sve dobre snage su spremne da vam pomognu. Ako ih vi pozovete nakon prisne i iskrene predanosti meni, kaže Isus. Znači, prvo potpuno predanje Isusu, pa onda duhovi služe, a ti sa duhovima surađuješ. Za njihovo i tvoje blaženstvo, jer to je očev naum, da su njegova djeca ujedinjena u ljubavi i zajedno rade, i on na taj način dijeli sebe njima, a oni ga još bolje upoznaju i još više ljube. Razumijete li to? Ali ako vi potonje, to znači kasnije spomenuto, predanost njima, izostavite, a ipak prizivate ono strana bića, onda vi također sebe izručujete ovim bićima. Vi vjerujete da zazivate svece, a vi se krećete u krugu djelovanja Bogu suprotstavljenih snaga. Dakle, ako vi izostavite najprije predat sebe Isusu i povezat se s njime u molitvi iskreno i duboko, a ipak zazivate duhovna bića koja su navodno svece, time vi sebe izručujete njima, mislite da zazivate dobra bića, a krećete se u sfere djelovanja utjecaja Bogu protivnih bića. Zato ljudi nisu dobri. Budući sve duhovno ispunjeno svjetlom djeluje sa mnom i u mojoj volji. Ovdje ćemo stati, najradije ne bi, ali se zaokružilo. Hvala te, Isuse. Volimo te, Isuse. Nastav, nemojte propustiti. Približavamo se tome kako anđele iskoristiti, ali evo, blizu smo. Volimo te, Isuse. Hvala ti na čisto istinu. Hvala ti, Isuse, na ovom sjemenu života. Amen.